Nova stranka, Domino. Pa ovako, Mario Radić je htio, pošto je Domino igrica, me asocira me prvo na dječju igru, Mario Radić je htio raditi monopoli u Domovinskom pokretu, pa mu nije uspjelo, a ja bih mu poručio ovako, nek igra igricu, čovječe ne ljuti se. Da je to najbolja igrica. Tako da, evo, to je to što mogu reći o toj stranci. Ne znamo ni ko je, će on biti predsjednik, ko će biti zamjenik, ko će biti ovo. Sačekajmo subotu pa ćemo vidjeti. Ali ovo, kažem, me asocira Domino, asocira me na društvene igre za djecu i kažem, ja bih mu samo poručio da je igra čovječe ne ljuti se.